Poštovani gledatelji, dobra večer. Rat se percipira kao muški posao. Žene su u fokusu kao žrtve. Ali to se mijenja još iz vremena drugog svjetskog rata kada se primjećuje znatan ulazak žena Borkinja u ratne zone. Nije baš lijep povod za obilježiti nedavni Međunarodni dan žena, ali okolnosti su takve. Zato je prva tema Žene i rat. Posebice posljednje dvije godine najvažnije teme su pandemija, potresi, ratovi, klimatske opasnosti i promjene uz poplavu dezinformacija. Kako se mediji nose svijestima katastrofičnog sadržaja u drugoj raspravi? Lana, s tobom počinjemo ovu temu. Je, jesu li ratovi ženama nametnuti ili preformulirat ću ovo, ovo pitanje da su muškarci više feministi E, bi li to pomoglo da se manje ratuje? E, jer znamo da, svaka, da, je, da feminist može biti muškarac, to, jest, to je svaka osoba koja se bori za bolji svijet, a znamo da ratovi uništavaju svačije živote. Pa s obzirom da je feminizam a, u svojoj suštini i antiratni, onda naravno da a, zalaganje svakog feminista i svake feministkinje će doprinositi i smanjenju sukoba. Kako je im daj Lord Resajo rekla, rat je inheretno patrijarhalna aktivnost. Međutim, tu kada govorimo u terminima muškarac žena, moramo paziti da kod generalizacija zapravo previše ne poopćavamo stvari, jer kao što im kao, većina muškaraca jesu ti koji će ići rat biti vojnici, ali među muškarcima ima oni koji su nenasilni, oni koji će se posvetiti mirovnom radu i mirovnom aktivizmu. Isto Dobro, tako. ali ako je raspisana opća mobilizacija... Što Naravno, u tom oni to ne mogu i to je jedan od patriarkalnih oblika nasilja prema muškarcima, a to je da ih prisiljava na borbu, na sukob i na rat. S druge strane, na žene se prečesto gleda kao na pasivne aktere u ratu i ako će neke žene a, i uzeti pušku u ruke ili s druge strane biti izrazito aktivne u mirovnom aktivizmu, pomagati a, žrtve rata, a, boriti se za promjene a, zakona, dokumenata, praksi koje će omogućavati što manja stradanja u ratu i boriti se zapravo a, protiv a, najrazličitih oblika sukoba rata i svega onoga što se u ratu događa. Um, što se tiče feminizma, mi zbilja imamo tu jako bogatu uh, povijest feminističkog antiratnog pokreta, antiratni pokret 90. godina u Hrvatskoj, ali i zemljama bivše Jugoslavije uh, zapravo je rastao na leđima feminizma i feministkinja um, koje su tu odigrale vrlo važnu ulogu ne samo u Hrvatskoj zemljama bivše Jugoslavije, nego i na međunarodnoj razini. Naime, kada u pitanju ratno silovanje koje ne možemo izostaviti kada pričamo o ženama u ratu, upravo su međunarodni kazneni sudovi zahvaljujući radu feministkinja iz Afrike, posebice Ruande i zemalja bivše Jugoslavije, donijele neke nove definicije, prepoznale ratno silovanje ne kao nešto što se kolateralno događa ženama u ratu, već kao ratnu strategiju i namjesto mjesto zločina a, protiv porodične časti i morala, shvatila je to kao zlo, genocid potencijalno, zločin protiv čovječnosti i kao ratni zločin. Što je, dakle, jako važno u daljem procesu i tretmanu, jer ako vi to tretirate kao kolateralnu žrtvu rata, nije ista stvar kao ako to tretirate kao ratni zločin na svim razinama. U tom smislu to je bilo jako važno, međutim ono što zabrinjava je da iako je silovanje jedan od najraširenijih oblika nasilja nad ženama i djevojčicama, ratno silovanje, ono je i dalje ratni zločin koji se najmanje osuđuje, a nekažnjavanje također doprinosi povećanju stope i brutalizacije seksualnog nasilja. E Sad bi još samo kratko uh, rekla neke važne stvari koje nam je objasnila feministička teorija. A to je da, um, kao što sam rekla, si, silovanje u ratu razumijemo a, kao ratnu strategiju kojom se neprijateljski narod o, ponižava zastrašuje ko, o, i kojim se sprečava svaki oblik otpora indilad res koju sam spomenula na početku je rekla da je silovanje jedan od najekstremnijih izraza patrijarhalnog nagona usmjerenog ka dominaciji muškaraca nad ženama ovu patrijarhalnu ideologiju dodatno jačava agresivni karakter samog rata odnosno želja za dominacijom i kontrolom nad drugom nacijom i narodom. Tako da moramo shvatiti silovanje kao ratnu strategiju, ali tu opet moramo biti oprezni. Zato što se to isto ratno silovanje često znalo koristiti da bi se gradili nacionalistički narativi i huškalo protiv protivnika. Na način da će se onda vikati kako taj protivnički narod siluje naše žene, ali će se šutjeti kada mi silujemo naše žene i kažem često se upotrebljava zapravo kako bi hranilo nacionalizme. I tu moramo biti jako opresni zato što se u svim tim slučajevima žena zapravo koristi kao objekt. I to je ono što su naše feministkinje objašnjavale od Rade Iveković, Žarane Papić, Vesne Kesić da ne nabrajam, a to je da je politički su subjekt u ratu muškarac kao otac nacije, kao vojnik koji osvaja ili brani, a žena je politički objekt kao domovina ili kao žena koja se uh, osvaja ili brani, što je izrazito opasno od diskursivne pa nadalje a, praktične a, razine jer se ženi zapravo nemogućava pozicija a, političkog subjekta i zato što znamo što se događa kada se žena na toj a, razini. Dobro, Lana, objektivizira. Hvala ti za sada. Samo ću još jednu stvar reći. Ono što je važno shvatiti je da su žene itekako, ali itekako politički subjekti žene koje donose odluke, kao što je Marina Ovsjanikova koja je ušla u studio Ruske televizije uh, protestirajući protiv rata, kao što su feminističke grupe organizacije žene koje u Rusiji marširaju u ulicama, kao što su to brojne žene koje se bore protiv ratova, uh, koje pomažu žrtvama rata i tako dalje. I još jedna stvar, vjerujem da će se Marijana tu nadovezati, ženama ne prijeti nasilje samo u ratu, nasilje im a, i samo u zemlji sukoba, nasilje im prijeti i onda kada bježe iz zemlje sukoba, svi svjedočimo ovih dana tekstovima u kojima se problematizira trafiking, a nasilje im Dobro, prijeti to ćemo poslije, imamo još vremena lana, ima emisije. <laughs> Matija, s obzirom da su žene, možda jesu fizička većina na svijet, u svijetu i na zadnji popis stanovništva u Hrvatskoj isto to pokazao, žene su zapravo uvijek tretirane kao manjina. I što se tiče sad ih, tog rata, ratnog stanja, je li zapravo ženama rat stvarno nametnut? Jer one su, one uvijek imaju tu pozadinsku ulogu u takvim situacijama. Pa teško je govoriti da je čitavom spolu koji čini otprilike 50% čovječanstva išta nametnuto, jer složeni procesi kao što su... Ne, htjela sam reći da muškarci što odlučuju što ratovanje, o, to, o to, Ratovanje o tim proizlaze iz toliko zapletenih međuodnosa da se ne može svesti na jedan spol krivnja za rat. Niti bih rekao da je moguće rat svesti na neku vrstu uh, nus pojave patrijarhata. Čini mi se da je to rat kao takav. Heraklitovski rečeno, otac svi u stvari, on je ne nuspojava patrijarhata, nego nužna nuspojava postojanja. Ako ćemo propitivati ulogu žena u ratu, ona je naravno sporedna, jer ratuju u većini muškarci zbog biološke prerodređenosti veće fizičke snage. Inače, ovdje je zanimljivo primijetiti da je ukrajinska vojska jedna od rodno-spolno najravnopravnijih na svijetu, odnosno da tamo žene čine više od 15% vojske. Međutim, uloga žene ovdje je u većoj mjeri neka vrsta ugroženosti zbog rata kao, kao događaja koji, reći ću to tako, razbija obitelji. Dakle, žene izbjeglice, žene koje odlaze preko ukrajinskih granica u zemlje Europske unije, dakle u Poljsku, Mađarsku pa i Hrvatsku. Rat je paradoksalno. Oni koji su pokrenuli rat poziraju predstavljaju se kao zaštitnici tradicionalnih vrijednosti zaštitnici obitelji dakle putin gradi svoj imidž e, smatrajući samog sebe zaštitnikom onih, one obitelji kao temeljne jedinice društva koja je doživjela neku vrstu deterioracije na zapadu a u isto vrijeme ratom koji je pokrenuo razara obitelji kako na onoj najizravnijoj razini dakle, ubojstava tako i na razini raspada obitelji muškarci koji moraju ostati u Ukrajini od 18 do 60 godina i žene koje s djecom nerijetko bježe, bježe preko granica. Tako da što se tiče... A pri tome i svoje mlade, mlade i mlade ruse dovodi u I mlade u ruse situaciju. šalje naravno na bojišnicu gdje mnogi od njih umiru, da. Marijana, um... U drugom svjetskom ratu se bilježi taj poraz žena u Italiji, u Jugoslaviji bivšoj koje odlaze u, baš i u Rusiji da, koje baš odlaze na bojišta. Pa ovo što je Matija spomenuo u Ukrajini, stvarno evo vidimo dolaze vijesti da i pogibaju žene i to, i to majke koje su, koje su više djece koje su se otišle boriti, a kako, kako se tebi čini taj utjecaj na obitelj koja je raseljena, koja je uništena, koja je dovedena u tu situaciju i žena to mora sve nekako držati, mora to okupiti i spašavati? Opterećenje na žene su velike. Mislim, rat je horor za sve. Ne bih nikog htjela staviti sa strane. Jedino je prilika za pse rata, trgovce, ljudima, ratne profitere i one koje ratove vode. I ne bih rekla da uh, je baš pozicija uh, doprinosa ratu muškaraca i je žena jednaka, jer iako žena čine 50 ili 51% stanovništva, kako gdje, uh, njihov, uh, njihova politička moć je svugdje manja. Negdje je puno manja, negdje je malo manja. Uh, I uh, ne bih rekla da je rat nužnost. To bi bila jedna krajnje pesimistična verzija. se pitalo žene, kako da. bi žene riješile te stvari? Dobro, sukove? nisu sve žene iste i žene su oblikovane e, društvenim okolnostima i u nekoj ratničkoj kulturi e, će biti spremnije ispraćati muškarce u rat i podržavati e, određene e, ratne akcije. Uh, u nekoj miroljubljivijoj kulturi će biti spremnije na možda antiratno djelovanje. Ovisi o okolnostima, ali ja uvijek mislim da je uh, odgovornost proporcionalna moći uh, i da je rat uh, jedna od najgorih ekspresija supremacionističkog pogleda na svijet, a taj, supr... taj supremacionizam često nije spolno i rodno neutralan, nego ima tu taj oblik muške dominacije i to potvrđuju upravo konstantna prisutnost od Starog zavjeta, možete pratiti ratna silovanja, opisana namjerno želj... korištenje trudnoće sposobnosti žene za trudnoću da bi se nanjela simbolička i percipirana biološka šteta narodu koji se želi istrijebiti, poniziti i slično do današnjih dana. Dakle, žene jesu opterećene time što s jedne strane, ako muškarci idu u rat, imaju veliku potrebu zaštititi djecu. Neke žene su trudne, Uh, Ukrajina, još jedna jezina, jeziva stvar, Ukrajina je jedna od naj, jedna od, nego najsiromašnija evropska država koja je prije rata bila industrija surogatstva za zapadne zemlje i sad su za te žene koje su inače imale problema s time, osim što je to jezivo. Da, to je jezivo na samom začetku, možda će jednom to biti tema, da neko kupuje A, tako samo nešto. Samo ću se ubaciti, znači između dvije i 2500 do 3000 takvih naručenih beba koje odlaze u Kinu, SAD, Evropsku uniju. Jezivo, i, a još jezivije bude kada, to su samo strupnjevi jezivosti, kada često ta djeca imaju neki zdravstveni problem, pa ih onda kupci neće. Kada se tako počne tretirati ljudski, ljudska biće, onda se gledaju kao roba pa roba s greškom i sad su još zapele uh, tu. Dakle, dio Ukrajinki normalno, njihova zemlja je uh, napadnuta i žele se boriti. To je legitimna pozicija i one su već kod prvih napata Rusije 2014. sudjelovale u borbama, ali im često to nije bilo priznato jer zakonski nije bilo dozvoljeno da žene sudjeluju u svim aspektima vojnog djelovanja i da budu priznate kao časnice, visoke časnice na, poz, na poziciji. Uh, I onda nakon toga su doživjeli poniženje. Ukrajini opet jezivo, seksističko poniženje da u vojnoj paradi se traži od vojnikinja da marširaju u štiklama, što ne znam koliko je bolesno i perverzno. Uh, i, inače, postoji taj trend seksualizacije žena ratnika. To je bilo kod hrvatske ljevice, recimo kurtkinja, kao se prikazuju kao seksi i lijepe. Mislim da E, inače, pretjerena seksualizacija, objektivizacija žena je ili bilo koga je jako štetna, dominira našom kulturom, a kada se to dovede do kontekst rata, onda je još bolestnije. E, I sada se dio žena odlučio boriti, dio žena je odlučio bježati sa svojom djecom, jer jednostavno moraju, ta djeca inače ostaju sama, još su ranivija, a još su izložena e, i to, mislim, tu je, to su udruge djelovale, čak i su uh, neki iz legije stranaca došli sprečavati takve zločine, izložene su trgovcima ljudima. Ukrajina je prije rata zbog siromaštva bila uh, država, izvor trafikinga, uh, puno prostitutki, puno prostituirane žena u Zapadnoj Europi u Njemačkoj dolazi iz Ukrajine, upravo zbog siromaštva, zbog trgovine ljudima a sada imamo tu jezivu a i dvije kad jezive. Je zbog toga, pa da, na to, na to. dvije jezive pojave koje se javljaju. Jedna da <laughs> po интернету мушкарци Uh, pišu kako dolazi svježe meso iz Ukrajine. Ja mislim da bi to trebalo biti makar na neki način procesuirano. Dakle, koliko čovjek se može poniziti i koliko ići u to da bude lešinar i da priznaje da, eto, baš želim biti silovatelj. Tako bi trebalo imati natpis na majci, ja želim biti silovatelj najranjivijih osoba i žena. I tamo se motaju trgovci ljudima. Donekle su spriječeni, ali mislim da se nedovoljno djeluje da svako to pokuša da završi u zatvoru na dugi niz godina pa da bude neka prevencija suvislija. I još jedna je zivija sada koja se javila, zahvaljujući novim tehnologijama i ljudskoj prirodi koja, vjerujem, nije prisutna kod svakog čovjeka, ali nažalost postoji. Jedan najgori oblik, spoj svega najgoreg u čovjeku, a to je da se ratna silovanja snimaju i da se onda stavlja i na internet, iz toga se izvlači profit i stvara se novi žanr, postaje najpopularniji na Pornhubu koji je već kažnjavan zbog objave snimka realnih silovanja. To se zove kao ratna pornografija. Dakle, i nešto u ratu se otvore ili pobude ili se javi prilika za najmorbidnije razvoj najmorbidnijih, najbolesnijih ljudskih potencijala i tu su žene i djeca, nažalost, Uh, raniva, izložena uh, i možda možemo reći da je lakše onim ženama koje su stvarno uspjele pobjeći na sigurno nego ne za muškarcima na prvoj liniji ali uh, one stradaju na nebrojne druge načine. S jedne strane, ako se neko ja razumijem da se žene idu boriti jer se osjećaju da je imaju nekakvu šansu ako se bore, a s druge strane žele zaštititi svoju djecu pa ih ne mogu svaka ostaviti nego moraju biti s njima ili stare roditelji i slično. E, i muškarci isto misle da mogu makar nešto napraviti a one koje se bore u ratu one su izložene opet ako i zarobe da će biti masovno silovane mučene da će to završiti na internetu a nerijetko su žene silova, izložene silovanju nažalost i maltretiranju od vlastitih suboraca e, i to je taj jedan obruč jezivog e, patrijarhalnog koji nije spolno ni rodno neutralan nasilja koje u ratu kulminira i e, to, to je, nažalost, dugo je trebalo, kao što je Rana spomenula, u međunarodnom pravdu da se uopće shvati ta t, t, neki slojevi te patologije društvene i da se osude ratna silovanja kao ratni zločin, kao zločin protiv čovječnosti, kao dio ratne strategije u Ruandi su namjerno da, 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 naredili čak vojnicima koji su zaraženi sidom da siluju žene, da bi to društvo bilo upropašteno, dakle hutu vojnici cuci žene e, i to je priznato da se, da se e, ratna silovanja koriste kao sredstvo etničkog čišćenja, genocida e, i kao organizirani zločin. Uh, ali jako malo je zapravo ljudi osuđeno i na jako male kazne zatvora. Ako mi ratne silovatelje kažnjavamo s četiri, pet godina zatvora, kako ćemo onda trgovce ljudima, lešinare u tom kontekstu i one koji se raduju da to dolazi, koliko to patologija se širi društvom, uh, kako ćemo onda njih kažnjavati ozbiljnije? Sarijatare... Kratko, sam... kratko, zapravo kratak misaoni eksperiment. Čini mi se da je glavna kritika Lana i Marijana vas ovdje što se i to dakle iz feminističke perspektive, što se žene pretvara u objekt zbivanja, a nisu subjekt. I s druge strane, muškarci su oni koji kreiraju stvarnost zbog svoje inherentne agresivnosti i sklonosti ratovanju. Nismo I čini mi se da je upravo takav pogled, oprosti, ali ako rat stavimo kao nešto što je svojstveno patrijarhatu, to znači da je svojstven muškarcima. Ne, pa nije patrijarhat svojstven muškarcima. Patrijarhat pa, je sustav u kojem muškarci imaju svu moć u svojim rukama ili neproporcionalno velik dio moći u svojim rukama, ali to ne znači ali, da pa, svi muškarci tako, žele biti patrijarhalni. Patrijarhalni sustav nije pao s neba. Netko ga je morao stvoriti. Samo? Ako zagovaramo perspektivu po kojoj je povijest zapada zapravo povijest patrijarhata, onda je logično pretpostaviti da su ga stvorili muškarci. Ne znači da su svi muškarci On, skloni između muškaraca. Nego samih. da je riječ tvorba o tvorbi muškaraca o muškom proizvodu, tako reći ja, o od proizvodu dijela muškaraca jer patriarhat podrazumijeva hierarhiju između samih muškaraca koji se bore za re, supremaciju, resurse, teritorij žene kao želim reći, kao sredstva. Nije, nije pao s neba, nego ga je netko, je dnu... ne, netko ga je kreirao. Da, pa, ljudi ali, su ga kreirali. Ali, ali mis... ono što želim, re, žene ga vjerojatno nisu ali, kreirale, ako da, je tako kako ga da te Ja bih samo htio kratko postaviti tezu da mi se čini protuslovnim. S jedne strane govoriti o ratovanju kao nečemu što je inherentno muškarcima, a u isto vrijeme govoriti o ženama kao nekakvom objektu koji izgrađuju povijesne i društvene okolnosti koji, dakle muškarac ima bit Zato. on je supstancijalno agresivan a žena s druge strane je samo nusaš ni ne je je nešto što nismo rekli nitko nije rekao da agresivnost je agresivnost inherentna muškarcima niti da je patriarhat rezultat inherentne agresivnosti muškaraca patriarhat je rezultat borbe za pozicijom a, Moć. i moći Dakle, o tome se radi. Dobro, shvatili smo. Patriarhat je isto tako štetan za muškarce, jer kod njih zapravo gaji agresivnost. A ja, muškarce, ne, nego je, i ja oni ne postaju, postaju pijuni. Među samot... njima postaju Moja samo teza, evo, ako, prostit, ako mogu uh, samo jednu rečenicu. Ja se slažem, izvolite. dakle, substancijalno <laughs> postoji bit koja je muška bit i ženska bit. I Složio bih se. Dakle, neka vrsta, neka vrsta agresivnosti je substancijalno muška karakteristika, ali postoje neke ženske substancijalne karakteristike poput zaštitništva i majčinstva. Da ima Biološka i žena koja igraju nogove, tiskina. Uh, Petre, iz perspektive muškarci... biologije i ljudske prirode, jesu li muškarci stvarno sposobni, predodređeni za nešto kao tako destruktivno i odvratno kao što je ratovanje? Pa to je zapravo pitanje... Uh, je li žena može biti agresivna onoliko koliko je muškarac? Može. To je sad pitanje koje se tu postavlja i tu za to treba relevantnih, relevantnih uh, ovaj, znanstvenih podataka imati. Kaže da može. Da, ovo što rekao, ok, mogu prihvatiti. Ovo što ti rekao, muškarac i žena su isto bitni. Nećemo uopće pričati, radi se o čovjeku koji je podijeljen u dva spola, jedan je muški, drugi je ženski. To su isto bitni, nema suštinske razlike između muškarca i žene. Kogod to kaže, onda lupeta. Postoji atribut tativne atributarne razlike. Prema tome a, žena ima grudi, muškarac nema grudi, drugi, ne znam ovo, ono i tako dalje. S... Ovako se ponaša, onako <laughs> po se robosom. ponaša. To je sad to. Vidimo da moderno društvo želi to izbrisati, ali to je sad druga tema. Dakle, radi se isto bitni su. Isti je status, sve je to. A, a, tu je problem koji se javlja kod ovakvih rasprava je gdje ćemo staviti društvo. Je li društvo plod naše biologije ili je, je ova biologija koju sada imamo plod našeg društva? Ja sam biolog, ja uvijek tvrdim da je društvo plod naše biologije. Dopuštam da sociolozi me napadaju zbog toga. Pitala se što biologija kaže. Znamo pouzdano iz populacije čimpanzi kad se potuku uh, i ова група хулигана тамо протиера неке друге мушкарци, овој мужјак е натиера, их може да и поубија, онда едностано узме територија и женке и готово. Тошка, тоа е биолошки оправдано, затоа ел, ако поубија и женке, тко ќе врсту даље а, продужити. А, тако да, ова... Да, ова... А тоа е биолошка Во нова друга прича, тоа е биолошка прича. Ту не можеме причате о моралу. čovjek sa čovjekom dolazi problem kada uvodimo u priču moral. Ne uvodimo, nego moramo uvoditi u priču morala. Zato je čovjek biće koji ima a, slobodnu volju i automatski podlježe a, pod kategoriju ovaj, transcedentnih појмова, а будучи да е морал овој концепт кој е метафизички автоматски нас издваја од остатка света. Ово остало етика и така дале понашање у рато понашање во друштво спада ја би слободно во аналитичка филозофија, затоа ту можемо nuditi svakakve, svakakve rješenja, ali s moralom ne možemo nuditi svakakve rješenja. Ali činjenica ja bih pohvalio... da su rodno uvjetovane da. uloge više uh, u tom e pa, u, ratnom, malo u tim to ratnim da. okolnostima. Točno su podijeljene, da. zna se ko, ko što radi osim iznimke tih malo da. žena koje e. žele držati kalašnikove. Ajmo malo to uh, prodrmati, drago mi je da je Marijana spoj i pohvalio bi zapravo Маријанин, ја би чак те Маријанин пустио да узмеш мое време и да дали не ставиш во смеру не, како си говорила. А, нисти е, ние ти био нагласак дакле на а, деконструктивизму. Нагласак ти е био на продору да идемо нешто направити. Ја први подписувам, када би то било тако, da kada bi umjesto muškaraca stavili da uh, uniforme nose žene i nakon toga da neće biti rata, ja odmah prvi to potpisujem. Ali nažalost, I da muškarci brinu ta... o djeci, o to je pitanje dogovora Da ljudi to je. od od tolike, tolike spremnosti na borbu za dominaciju. Bojim se da to neće tako ići jer to je uvjetovano u svim našim, to je uvjetovano u našem habitusu koji je promjenjiv jedino onako kako je krist rekao da je promjenjiv. Ali u tome da ne ulazimo tamo da se ne zakrvimo nepotrebno. Uh, ovaj problem sa uh, žene, uh, ulazak žena u priču sa ratovima, sa oružjem, da li će smanjiti, ne znam. Evo ću nekoliko primjera. Prvi primjer je Švedi koji su izrazito uh, gotovo 50-50, ako ne pre, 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 prevagne na strani žena kada je u pitanju politika, oni koji odlučuju, ako vi ne znate ko u pozadini stoji. To samo da budemo načisto, da budemo jasno s tim. Vi vidite na uh, uh, in front plane 50% da muškaraca. Mi to Vi to ne znate, zato je uh, opća je činjenica da resurse i poluge moći, kako god ga okrenuli, na svjetskoj razini razine drže i muškarci. To što će oni, evo sad ću vam dati ovaj bizaran primjer, dobro da se spomenuo ono sa štiklama u, u ukrajinskoj vojsci idemo prema tamo, ali ću vam jedan još bizarniji primjer u izjednačavanju žena i muškaraca u, Ameri u, Američkim vojnim, u američkoj vojci. Ne? Rachel Leland Levin, Levine, ne znam kako se čite, 57. godine rođen, radi se o Richardu koji je 2011. godine odlučio da će biti žena. To je uh, američki admiral s četiri zvjezdice koji je trenutačno zamjenik u sanitetu, je tamo u vojci i tako dalje. Ove godine, sada prije nešto vremena, je osvojio, osvojila, evo reći ću da se ne uvrijedi, on se osjeća ženom, osvojila nagradu za ženu godine. Sad ja pitam, otvoreno pitanje postavljam, kako se osjećaju žene, biološke žene, je kada muškarac koji se osjeća kao žena osvoji nagradu za ženu godina. To ćemo stati s tim. Idemo na ove štikle. Vaših briga, u, ja mislim. A, to je ovo retoričko pitanje. U a, srpnju 2021. godine ukrajinska vojska je bila pod velikom paljbom kritika aktivista, zato je očekivali su da na 30 godine a, 30 godina obilježavanja njihove neovisnosti, da će u koračnici, u maršu, dakle, žene stupati, koračati u štiklama. Prvo da pojasnim stvar, ne radi se o štiklama Angeline Jolie, radi se o podignutim petama, ne može niko koračati u štiklama koji imaju sedamnaest centimetara ovaj, igl, iglu, ne, okay, to, to ne može nitko. Ali da bi ministar obrane uh, uh, ovaj, još prije toga uh, 17. godine objasnio da je to u njihovom dress kodu. Znači oni imaju u svojoj uniformi da žena nosi podignute šticu. Je li to seksizam ne zna? Je li to seksizam ne znam. Yeah, yeah. Je to seksizam? Yeah. Ne. Dopušta vama da kažete ako je seksizam u redu. Evo idemo dalje još uh, neke stvari pojasniti. Imate tu Ovaj, imate, našao sam radove Brett Kickenbocker, ako se to tako čita. U CS Monitoru je objavio članak koji problematizira uh, fizičku izjednačenost između vojnika i vojnikinja. Znači imate vojnika iz Južne Karoline koji imaju 1,95 m i ima 110 kg, ima mišića od toga 70 kila. Imate ženu koja je iz Pensilvanije ima 65 kila. Ovaj, I sada oni kažu, oni to naslov je jako smiješan zapravo. Samo tri sklekova kaže, prevodim, previše za žene u marincima. Dakle, oni tvrde da ženi, neko, neko od njih su tvrdi da žene ne mogu napraviti više od tri skleka. Ja mislim da mogu ja mislim da, u, da, u, da mogu da imamo ja mislim tereta ali ne ali, ali problem ima u koji koji 65 <laughs> ne ne ok ali i... znamo muškarce koji ne mogu slepora. ne ne, ali, ne pa slažem se ja mislim da to nije krivo sigurno žena može napraviti više od tri kle barem neke ne ali da li sad to treba biti razlog da ona ne bude u činu to ne znam to vjerojatno spada u nekakvom pitanju rodnih tih problema koji se javljaju još ima dalje primjera koji su vrlo vrlo zanimljivi i problematični a, ovo je knjiga koja je Jordan sveučilište izdalo. A, skratit ću, samo kaže žene, kako si ti rekla, a, Borkinja, Borkinje a, i on sada problematizira tu u a, civilnim a, građanskim ratovima. Potpisali su Trisko Lexis Ora a, 19. godine. Oni, oni su promatrali a, u ratu u Donbasu prijeno je Rusija sada napala Ukrajinu kako izgleda situacija sa ženama koje se bore na ukrajinskoj strani i sa ženama koje se bore na strani ovih republika koji su se pobunili protiv Kijeva. I oni kažu da je motiv ovih žena koji dolaze s ruske strane nacionalizam. To znači da sad nas izjednačava i muškarca i ženu sa količinom agresije. Znači ti, meni je temeljno pitanje, ja koji nisam sposoban ubiti čovjeka i koji se izrazito protivim bilo kakvom ratu i koji sam u principu pacifisti vojska vamo tamo, ovako kada govorimo čisto ljudski, prijateljski, ja bi to odmah sve ukinuo. Ali ja sam vrlo realističan čovjek, to se ne može napraviti, to će tako biti uvijek. O, o si... A, evo kad, sad dobro ali, to ja, spremno, no, da se pitalo žene, da da. žene neće imati pravo glasa pa se e premijen. pa to, kad ne, bi ja se pitalo okay. žene kad se ne bi gledala dobro. ta fizička predispozicija ne. za rat, muškarci su jači ne znam kad bi se pitalo uopće žene čekaj, kako pa, bi one rješavale te sukobe šta misliš koji bi bio rezultat ček, okay, za sve to. žene na svijetu ček, na ono što hoću reći ovdje znači mi možemo žene na ovom njihovom to je knjiga cijela ja nisam čitao ali sam pogledao o čemu govori knjiga ta knjiga cijela oni kažu Znači, u ovom slučaju ih se izjednačava. I onaj a, profesionalac, ru, ukrajinski vojnik koji će a, trčati na Ruse zato da oslobodi svoju zemlju, će radi, uh, dakle žena koja će to raditi, radit će isto na način kako radi to muškarac. Fizički vjerojatno neće moći ga u nekim slučajevima dosići, ali to je drugo pitanje. Kako kojeg muškarca? Pa upravo kažem, da? to je drugo pitanje. Fizički u nekim slučajevima, ne mora uvijek, u nekim slučajima. Ne može žena od 65 kila dosegnuti muškarca od 110, razumiješ? Može možda muškarca od 65, ali to je upitno. Niti muškarac od da. 60 kila može dosegnuti ženu od 65. I to je vrlo upitno, mogu ti reći, jer, uh, znaš, to je upitno. Pa se o to, jer, to radi i žena, ne? Pa, da. Ali ovdje i čekaj, čekaj, čekaj. Pa, upravo to je biologija, ne? A imate druga razlog koji su oni naveli zašto su ove žene u pobunjenim Republikama ukrajinskim tamo bune, bore zato kao da štite svoje domove, ali to je isto što muškarac će napraviti. Svaki koj, kada ga napadne država, jedna napadne drugu državu, ovi muškarci koji su ovi napadnute državi se brane. Ako preuzmu onda inicijativu da napadaju, onda napadaju. Znači temeljno pitanje je meni ovdje da li žena Podjednakom lakoćom, da se tako izrazim može ubiti čovjeka kao muškarac. To je meni oduvijek je to pitanje. Ako se vratimo na Juditu, da li je žena obučena sa sve te sprave? Ne, obu, a, lako ih sada obuče. Pa ako si gledala 22 Miles? Ne, ja mislim da Peter a, da, hoće pitati da li ona može biti jednako motivirana. E, a upravo to, ne, da li, je da li je ona, znači i tu možemo mi nalaziti možda neke atributativne atributarne kako ćemo ih nazvati Evolutska razlike? A psihologija e, vidi razlike u agresivnosti. E, znači ono što ja kažem, a, ovaj Čovjek koji u tom ratu nosi pušku, super mu je, ne znam, ja ne vidim kako može biti super da nosiš pušku, ali razumijem ljude koji vole te, te oružje na oružanje. I sad do njega stavi se isto takvu ženu koja je i na isti takav način motivirana. I mene od kao biologa zanima to pitanje, je li ona istom lakoćom može ubiti kao što muškarac može ubiti. Primjer znači, iz, iz Biblije... Inače, Vukovara je sudjelovalo su 400 žena da. i od toga su 127 su poginule, a 1113 su... I, o... Da, da. primjer Judite koja je napravila nešto što je upravo ratno djelovanje, dobro može se svrstati u špijunsko, konspirativno tamo, ali ona je ušla u neprijateljski redove odrezala glavu neprijatelju, ovaj, znači odrezati nekome glavu, a to je, se radi se o ženi dok spava. Znači, mi se, da li se približavamo tome da je agresija ista kakva je? Ne znam, zato je li, opet ako se vratimo još iza, iz prije Judite, vidjet ćemo da Kain ubija Abela. Nije ubila Kainka Abel, Abelku, nego, ok, pa, sad to je opet može prosjetko. biti... Pa, mislim, bavi se evolutarskom psihologijom. Da, da žene da. imaju u kriminalnim dosjejima, statistikama, žene jesu počinile neke jezive zločine, ubila su i vlastitu u djecu. I u ratu su činile ra, zločine, ali je to postotno znatno manje e. И тоа да ми имамо некакав плейграунд да видимо размишлата или че тоа разреши ситуација. Ne, ne, ne vjerujem da će razriješiti situaciju agresije a, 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 admiral, admiralice američke koja je muškaraca biološke osjećaj se ženom. Sumnjam da će ga postaviti da bude. Mislim zapo, da je čevu... žene izašla na kraj sa svim ovim ratom. Sumnjam da će ga staviti da zapovijeda sa USS Gerald Ford. Ali to je to. Znači tu mi imamo tu jedan taj temeljni konceptualni problem žene u ratu. Ja osobno... Žene su i uspjele. Jesu li žene... Da, kako su žene zapravo izašle na kraj onda sa zadnjim ratovima? Nikako tako da su ga velikim dijelom na svojim leđima, pa, plakali su za svoje, oče, za svoje očeve, za svoje supruge, za svoju braću. Tako su ga ponijeli, ponijeli su tako što je došlo. Dan danas u Hrvatskoj u Domovinskom ratu i dan danas traži, da, neka su vodile djecu, neka je. nastalo silovanjem, imaju traume za cijeli život, neka su zna, znači, tako, tako da moraju šetati pored svojih silovatelja iz rata tako. jer se oni ne procesuiraju. Tako. Znači kako su ga ponijeli? Ponijeli su ga grozno, rat, kao što je Marijana rekla, ja ću jedan korak dalje ići. Rat je ultimativni grijeh, zašto? Iz čisto kršćanske pozicije, zato da se u ratu rade svi mogući grijeh svi, doslovno svi. Do, Ubojstvo, do silovanje, je sve... krađa, profitenstvo, sve. sve. Znači, rat je ultimativna pogreška, rat je sotonsko dijelo i mi, kada bismo bili dovoljno mudri, i oni koji potpiraju ratove, ne, njih ne možemo zanemariti, i oni idioti koji pokreću ratove, a i oni koji sa svojim neopreznim politikama dovode do toga da potpirivači i pokretači mogu to napraviti. Svi smo krivi u ovom ratu. Ja bi tu č... eskulpirao žene, Išao bi na, na ruku, ne rodnoj teoriji, rodnoj ideologiji, išao bi na ruku kompozicije sastava društva. Muškarci činjenica je da drže temeljne poluge moći u društvu i sumnjam da će se ikada odreći toga. Ja to ozbiljno kažem. Upravo ta da, slijepa da, borba da, za moć je ono što uzrokuje ratove i S tim sve bi se složio. I to je, znači, nema ovdje nevine strane. U nijednom ratu nema nevine strane. Ljudi, shvatite to, nema nevine strane. Naravno da je utopija što bi bilo da kad je Beograd napao Hrvatsku, da smo a sad mi svi na drugu temu, moru, nije to moru, tema. Da. Da. Tema a, je... Što smo <laughs> otišli... A, a, u raspravu između biološkog esencijalizma i društvenog konstruktivizma, gdje danas znamo da nijedna od te dvije krajnje pozicije nam ne može objasniti kompleksnu stvarnost koju živimo, zato što niti smo čisto biološka bića koja nisu uvjetovana svom okolinom, a niti je okolina jedina ta koja ima utjecaj na nas. Pitala si što bi bilo rezultati kada bi žene odlučivale. Rezultati bi bili različiti. Žene nisu jedna homogena skupina. Mi imamo uh, i svjedočanstvo o ženama koje su bile ratne zločinke, o ženama koje su činile uh, najgore moguće zločine. Dakle, dobra, žene ne... imaju samo tren i žene imaju kapacitet za agresiju međutim ono što mislim da je Marijana i ja da smo pokušali objasniti manti je da se tu radi o pitanju pozicije moći onoga ko ima moć u društvu i na kraju krajeva definitivno patrijarhata jer patrijarhat je taj američka psihološka asocijacija će reći da kod muškaraca agresivnost djelomično dobro, Dolazi. se onda može složiti da je rat ženama nametnut. U biti im je nametnut. Pa, je ja mi mislim nametnut. da je Svi nametnut svima. Svi nama, je nam. muškar e, ali muškarcima koji između 18. 16. i 60. godine ne smiju napustiti svoju zemlju je isto tako nametnut. Ali djeci, djevojčicama i dječacima koji bez pratnje roditelja završe bilo jer se razdvoji, bilo da ih pošalju. Gdje milijun djeca je bez pratnje. Gdje smo još 2015. pratili situaciju djece bez pratnje izbjeglice koje su dolazila iz Azije i Afrike gdje djeca nestaju ulaskom u, u Europu i njima je rat nametnut starim ljudima i njima na kraju krajeva životinjama, okolišu svima je rat nametnut od strane vrlo malog postotka ljudi, pasa rata, ratnih profitera i trafikera kako je to reka Marijana i političari koji od rata profitiraju. I u tom smislu ovo nije pitanje muškaraca versus žena. Ovo je pitanje supremacizma versus egalitarizma. Ima li netko e, nešto za dodati? Imam ja za dodati. Ovo što si rekla, to ti uh, mogu kolokvijalno prihvatiti. Ono što ja tvrdim da je pogreška u cijeloj ovoj stvari je to što ljudi ili ne vole prihvatiti, ili ne vide, a intelektualci, komentatori i filozofi a možda čak ni ne žele, je to da demokracija nije isto što i kapitalizam. Ono Tako što je. dolazi s kapitalizmom... Често е про супротуријачни. Да, су апсолутни ужаси од крањек безбожног либерализма па до покретања ратова. И борба за доминација. Да, а зашто то не е тако и да докажем да то не е тако, баро овако колоквиално, узмемо Кину. У Кини нема демокрација, али има добро развиен капитализам кој добро напредува и добро напредува одредена либерална али е капитализм капитализам носи а то не е демокрација према томе капитализам е перфектно може, без демокрација. Оно за што се ми морам овде залагати е демокрација. Не, Овај и дисперзија моќа, не борба за моќ на да, малим бројем рукама без И зања реченица да ме нетко не схвати Tako. погрешно. Јас ja сум човек кој живи во демокрација, живи во либерална демокрација, живи во западно свето, јас ja сум припадник тога. Ја ja овде не критизирам слободно, uh, слободно ja критизирам а, слободно Ја овде критизирам идеологија која стои иза капитализма, а тоа е моќ. Ne slobodno tržište. Slobodno tržište nam treba. Takvo smo imali još 3.000 godine imamo, 10.000 godine možda imamo. Znači, to je ono što sukop ideja, sukop roba, tragovine se, ali ovo stvarati ideološki kapitalizam koji zapravo demokraciju koristi kao svoj proksi, jer demokracija je trenutačno u zarobljeništu kapitalizma. To je problem. Noći. To pokreće ratove. Kapitalizam je, kapitalizam je prelazimo, prelazimo na sljedeću temu katastrofe u medijima. Matija, kako ti se čini, živimo već dvije godine u tom jednom okruženju katastrofičnih vijesti, pandemije, potresa, pa sada i ovog rata i drugih ratova koji se vode zadnjih 30 godina. Što ti se čini, kako se mediji nose s tim temama i na čemu im je fokus? Pristupio bih problemu iz nekoliko perspektiva. Prva perspektiva o kojoj možda vrijedi govoriti je ona drevna priča o e, dječaku koji viče kako vidi Vuka da dolazi i ugrožava selo. Međutim, dječak je lažljivac, a Vuk nikad ne dolazi. Taj dječak su zapadni mediji i upravo iz tog razloga što im je u fokusu katastrofizam i apokalipticizam i konstantno preuveličavanje svih mogućih prijetnji i e, zloguke slutnje zloguka proročanstva i općenito najave smakova svjetova razno raznih vrsta i tipova, posljednjih godina sve više i više, sve brže i brže, ljudi sve manje vjeruju tim medijima i upravo iz tog razloga u ostalom su ljudi tjednima odmahivali rukom uoči agresije Rusije na Ukrajinu, kada su mediji pisali o dakle, podacima obavještajnih službi zapadnih zemalja, koje gotovo ne ostavljaju prostora da do invazije ne dođe. To smo vidjeli na slučaju koronavirusa, to smo vidjeli i u slučaju sada rata u Ukrajini. Druga problematična točka je što mediji su sve manje pluralni unutar sebe, sve rijeđe pripuštaju suprotstavljene glasove i time postaju jedna vrsta proponenata jednoglasja i jednoumlja zbog kojeg dolazi do paradoksalno repliciranja onoga što najviše osuđuju, a to su takozvane teorije zavjere. Dakle ako pogledamo iza birokratski strukturiranih rečenica, pseudoinformativnih, informativnih u srednjostrujaškim medijima vidjet ćemo da zapravo dubinska struktura naših medija je istovjetna dubinskim strukturama teorija zavjere. Dakle mediji su neka vrsta društveno prihvaćenih teorija zavjere. Naime, kad govorim o tome mislim na glavne neprijatelje mainstream medija. Oni glavne neprijatelje nerijetko vole okarakterizirati i delegitimirati upravo kroz pojam teoretičari zavjere, pri čemu repliciraju ono što teoretičari zavjere sami čine. Dakle, jedni i drugi tvrde mi govorimo istinu, a ona mala skupina zlih dezinformatora udružila se i neproporcionalno svojoj stvarnoj brojnosti moći i utjecaju širi zablude. Dakle, teoretičar zavjera reći će mala klika establishmentskih magnata okupila se iza svjetskih medija i plasira svoje laži i obmane kroz svjetske medije, a svjetski mediji reći će mala klika teoretičara zavjera okupila se izvan našeg domašaja i alternativnim putevima širi svoje neistine i obmane. I s treće strane, kada govorimo o nepostojanju pluralizma i slobode unutar, unutar medija, treba naglasiti da mediji sami po sebi kako u Hrvatskoj tako čak i izvan nje i u zapadnim mnogobrojnim, mnogoljudnim zemljama često nisu profitabilni. Iz tog razloga oni postaju lak pljen interesnim skupinama pa i politikama koje ih izravno ili neizravno financiraju, time čine više ili manje ovisnima o sebi, zbog čega ti mediji često predstavljaju ili neku vrstu prikrivenog glasnogovorništva politike ili nekih drugih društvenih skupina koje imaju svoje interese ili ih štede prevelike kritike a da je u hrvatskoj narušena sloboda medija osim konzumirajući same medije možemo vidjeti i po gotovo patrijarhalnom odnosu koji primjerice predsjednik vlade demonstrira kao što smo vidjeli na početku pandemije kada je na sastanku sa predstavnicima najvažnijih, najčitanijih medija, u Hrvatskoj očinski priprijetio prstom da se pazi kako se piše o COVID-19 i da se previše ne zastranjuje od proklamiranog pod navodnicima službenog narativa. Kako se ti sjećaš toga, vidiš, a je bilo. Upečatljiva, upečatljiva scena. Um, Petre, što ti misliš, kako bi mediji u ovakvoj situaciji, kao što je sad ovaj rat, ili kad je počela pandemija, kako bi vijest, vijesti trebala izgledati? Recimo, sada se virus premjestio negdje u 30-40 minutu dnevnika zato što su naprosto ove vijesti ne da su važnije, nego su aktualnije. radne vijesti. Razumijem što hoćeš pitati teorija... Mislim, nešto... taj, taj uh, odnos između medija i gledatelja da, i konzumenata, da, čitatelja, da. sve jedno. Nešto eno. teorije koje sam ja uspio naći za ovo u ovom kratkom uh, vremenu uh, pokazuje da imamo uh, razliku, i sad da ne tražim to, ali našao sam ljude koji se time bave, uh, pokazuje da imamo razliku u uh, načinu kako ćemo vijest prezentirati ako je u tiskanom mediju, ako je u videomediju kao što smo mi sada ovdje ovaj televizijski i ako je online. on Ovi tvrde, sada ga tu ne ako ga nađem kasnije reći ću vam, znači taj teoretičar kaže da je vijest najbolja zapravo u novinskom formatu jer tamo ima dovoljno vremena onaj koji piše da to pojasni. Skraćena je mogućnost u ovom formatu zato jer to je slika i onda urednici imaju tendenciju postavljati sliku, a slika je, recimo, eksplodira nekakva zgrada, tamo... Ne, ne moraš ti govoriš znati... u formatu vijesti, vijesti da, ne ovog što mi radimo. Ne, hoću reći kad ide preko snimano na kameru. Naravno, u formatu vijesti. Oni su vijesti, ne? O, ovaj. I kako to izgleda? Znači, njima je skraćena mogućnost da neke stvari pojasne, pa idu na, nazovimo tako, na neke flešove koji su izmješani sa, a, sa a slikama. A najgora je stvar na online zato da se tamo svakakav užas može proč, proširiti u roku u keks. Uh, ovdje ću uh, pogledati nešto što sam našao Our World in Data, to lako uh, gledatelji nađu. Znači tu imate uh, podatke uzroka smrti u Americi, onakvi kakvi jesu, kakvi jesu podaci po statistici, onakvi kakve ćete ih naći ako tražite preko google i onakvi kakve ćete ih dobiti ako slušate New York Times i ako slušate The Guardian. E pa sada idemo recimo sa rakom. Uh, statistika u Americi kaže smrt od raka je 29.5%, na Google je 37%, Google kaže toliko. New York Times i Guardian su negdje oko, vrte se negdje oko 13%. Idemo dalje. Samo ubojstva. su na New York Timesu i na Guardianu preko 20%. Značajno su manji u realnoj situaciji kakvi jesu Značajno su manji na Googlu terorizam. Terorizam je preko 30% na Guardianu i na New York Timesu, 7% na Googleu i puno manje u realnim realnom statističkom formatu. Činjenica je da imamo potrebu raditi senzacije. I tu sam našao, s ovim ću završiti, nešto što se zove Overton window. Overton je bio politički analitičar 2003. godine je preminuo rođen 1960. I on je napravio nešto što je nazvao a, prozor koji pokazuje u kakvom je stanju trenutačno društvo, ali nije ga stavio ljevo desno da ljudi ne miješaju s političkim formatima, nego ga je stavio gore dole. I sad imate gore više slobode, dole imate manje slobode. I ovisno o u tome gdje se prozor nalazi, a imate sljedeće mogućnosti. Imaš ono što je policy, realno stvaranje politike, real politiku, imate ono što je popularno, Inate, imate ono što je razumno, имате оно што е прихватливо, имате оно што е радикално, имате оно што е незамисливо. Е сад, он каже да политичари не стварају нити едно од ових од, од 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 ствари, него се равнају према томе каква е ситуација. Ако е овој прозор помакнут према антикабал to manje više ne, on kaže, ne dolazi toliko od političara koliko od stanja u društvu. A stanje u društvu se dobrim dijelom kontrolira i kako mediji, a sad smo vidjeli ovdje koliko mediji lupetaju o terorizmu, a koliko je realna zapravo statistički pokazate. I to me vraća na ovo što je Matija rekao, teorije zavjere, rodne ideologije, ne znam što god. Ako mediji to forsiraju, ono dolazi u području unthinkable, dakle nezamislivo, a onda političar se mora bar u ovim ozbiljnim demokracijama poput Amerike i Engleske se mora ravnati prema tome i onda je on se prilagođava tom trendu i lupeta i to je, recimo, problem se, za demokraciju. Da. Marijana, što se tiče ovih vijesti iz područja katastrofe, pa guraju li onda mediji to u prvi plan iz nekih svojih interesa, gledanosti, klikanja i ne znam čega, ili naprosto ljudi traže prema ljudskoj prirodi, ono što smo sve čuli već godinama u ovoj emisiji, traže li ljudi zapravo, vole li više čuti takve vijesti Je li to zapravo za obične ljude to vijest? Katastrofična vijest, je li da, ta vijest? Da, odnos, evo, načelno, odnos moći ljudske prirode je takve da se s pozicije moći mogu uh, poticati ili suzbijati određene patologije i, na, nažalost, najčešće se uh, potiču destruktivne uh, tendencije, a čovjek može biti u drugačijim okolnostima, uh, drugačiji dakle dvije su silnice koje utječu na a, loš a, odnos a, medija i katastrofa a, jedna je taj senzacionalizam odnosno a on proistječe iz a, potrebe i želje medija da zarade i najlakše najdirektnije će pridobiti a, gledatelje, velik broj gledatelja senzacionalizmom koji ide na Uh, izazivanje snažnih trenutnih osjećaja, pri čemu se dovodi do inflacije uh, osjećaja jer ljudi onda više uguglaju i ne reagiraju na neke stvari do koje bi jučer reagirali ako su, ako su neke granice nasilja, katastrofa toliko prisutne. A drugo je ono što je Matija govorio, to je uh, dakle utjecaj onih koji financiraju medije ili utjecaj s pozicije političke moći i ekonomske moći gdje mediji prodaju više ili manje brutalno, suptilno, otvoreno, zakukuljeno određenu priču koja može biti koristiti ili štetiti. Mislim, znamo prije nego što je počeo rat, bile su priče o Putinovom medijskom i internetskom ratu, dakle informativnom ratu i mediji u tome sudjeluju. Dakle, na medijima je velika odgovornost, a nisu izuzeti iz društva i, e, i zato e, postaju dio manipulativne strategije, a opet bez medija ćemo teško saznati išta. E, mislim, postoje povijesne brutalne dakle kada se išlo u, u, u iskorake što se tiče dozvoljivih brutalnih šokantnih sadržaja u medijima prisutne recimo u vrijeme rata u i hercegovini je bio beneton objavio reklamu sa Uh, navodnim uh, uniformom ubijenog hrvatskog vojnika i to je bio kao skandal iz, koj iz tog skandala se opet pokušalo profit i nekakve bodove za sebe, a s druge strane se govorilo da je riječ o osvještavanju problema. Bio je jedan isto veliki skandal kada je jedan uh, fotograf uh, Carter uh, slikao uh, djete koje je toliko odnemoćalo i, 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 i gladno, koje, na koje je sup čeka da djete umre da ga pojede. A i, se te... I dobio je Pulicerovu nagradu za tu fotografiju, ali se kasnije ubio. Mislim, toliki je pritisak savjeste bio. Uh, i, ali danas, danas uh, ako ćemo najgorem nasilju, uh, internet daje taj prozor gdje stvarno, ako želite da ne govorimo o darknetu, uh, možete vidjeti najjezivije sadržaje i bojim se da to djeluje i prema s jedne strane bešćutnosti ljudske s druge strane i prema jačanju sadističkih tendencija kod ljudi i opet najgori su opet oblici gdje se vezuje seksualnost i nasilje, gdje se ta uh, pornografija nasilja uh, prikazuje čak snaf uh, filmovi ili filmovi stvarni silovanja, zlostavljanja i da ljudi idu to masovno klikat i da se takvi sadržaj sve više nude, to nu ide potpunom, uh, potpunom dakle, urušavanju. To nije zadana ljudska priroda nego je odnos je uvijek dijalektički, nego je to što to je razvoj, možemo razvijati svoje pozitivne tendencije i negativne tendencije. Stvar je da mediji na kojima je velika odgovornost, internet u kojem je kontrola slabija, Uh, idu nerijetko zatim da razvijaju najgore tendencije uh, kod ljudi. Pa čak i uh, rat u uh, naš nesretni u Bišoj Jugoslaviji je dosta spreman kroz medije prije nego što se mogao dogoditi. Lana, što misliš, je li opasno za društvo ovi sad komentari koji su se pojavili zločesto, zabavno, maliciozni u kojima neki tvrde da je evo rat u Ukrajini, zapravo da je virus samo tako nestao i da ne postoji više zato što imamo drugu katastrofičnu vijest. A zapravo, virus i dalje postoji, čak je pojačao svoje djelovanje, ljudi i dalje umiru i opasnost od pandemije i dalje stoji. Komentari su uvijek svakakvi, najčešće su maliciozni, najčešće su... Um, zbilja grozni i ja mislim da rijetko kad pročitam neki suvisli, konstruktivni komentar, ljudi koji imaju nešto konstruktivno reći neće pisati svoje početne Da, to što virus ispod, nije više prva vijest, potražite, potražite i, tu vijest. I meni. Facebooka, tako da komentari, na i oni tvore našu stvarnost, ali ja bih osobno izbjegavala u širokom luku a, čudimo se što živimo u kulturi nasilja ovo što je marijana rekla putem medija putem svega oko nas to nasilje se toliko normalizira a, da bi bilo čudno da ne živimo u kulturi nasilja gdje je nasilje toliko prisutno i normalizirano svugdje a, oko nas. E sad, ono što je meni važno reći je sljedeće, da osim političke moći, a, pitanje je zapravo prije svega ekonomske moći. U fokusu medija nisu apokalipsa i katastrofa, u fokusu medija je klik mediji će staviti onaj naslov, onu sliku koji će biti klikabilni i koji će privući što više klikova. E, sad, tu je zapravo to pitanje tog dijalektičkog odnosa između medija, društva u najširem smislu. A ako ćemo mi svi klikati znanstvene radove, onda će mediji nama servirati znanstvene radove. S druge strane, mediji nas donekle i odgajaju onime što nas nude. Tako da je to jedna igra koja nam zapravo pokazuje na kojoj se razini nalazi naše cijelokupno društvo. Na etičkoj i moralnoj razini koju ti često spominješ. Ne samo da nam mediji to plasiraju, nego mi to rado klikamo i mi moramo shvatiti da odgovornost zapravo leži sa obe strane. A čisto da dam kritiku senzacionalizmu, a povežem ovu temu s prvom temom, načina koji će, na primjer, izvještavati o ženama u ratu medije ili taj da će i pitanja zločina nad ženama vrlo senzacionalistički prikazivati ili je, na primjer, pitanje dokle ide objektivizacija žena da će žene koje su borkinje prikazivati mladima jako seksi, objektivizirati njih kao žene iako su zapravo borkinje, ali na primjer ti isti mediji neće pisati o rezoluciji 1.3.2 vijeća sigurnosti o ženama miru i sigurnosti koji nam daje vrlo dobre zapravo mehanizme za izgradnju mira i objašnjava zašto su žene nužne na pozicijama odlučivanja. Imamo još dvije u... minute Tako do kraja. Da, tako da, jel, uh, s druge strane, ljudi neće klikati tu informaciju o toj rezoluciji. Oni će klikati žene koje su jako zgodne, lijepe i s Ali seksi su klikali ženu koja je poginula u Ukrajini, koja ima ženu koja je poginula. Svoje djece to je zbilja, i je To je zbilja pitanje etike posljedno. i to je ono što se zapravo, mislim da se zove pornografija humanosti, odnosno, humanitarnosti i tako nešto. O tome se danas dosta piše i to je vrlo važno pitanje, ali ponavljam, ne samo za, na, za medije već i za nas kao konzumenti. Petre? Pa to je opet ovo što si rekla točno. To je upravo taj problem kapitalizma koji prodaje krvavo meso. Krvavo meso se da. prodaje, a onda izađe recimo papa i kaže nešto što je potpuno razumno i spasonosno ne krvavo meso mora proći. Zašto? Da ja smo mi životinje. Jedino nam je Kris pokazao kako ćemo prestati biti životinje. Ali ljudi ne žele to. Imaju to što imaju. That's all. Čim se papa to, to uključio u i treba, da. ja bi i, ti stavio papu, ja mislim Dobre, da bi mediji... Dobro, ja sam pravo u redu, sam pa redu, sam stavio papu. u redu, da. ja mislim da bi trebalo, da bi mediji trebali imati... Uh, barem dijelom prosvjetiteljsku ulogu, da čovjek mora shvatiti što radi. Kao što mi imamo prosvjetiteljsku ulogu, da, da ne miješamo medije i imati. Da ne miješamo medije i novinare. Moramo ne, ne, reći uh, da novinari koji se često blate su isto tako oni zbog kojih znamo što se događa. Uh, Gotovi smo. Uh, pratite nas i pregledavajte putem aplikacije HRT i za sve pametne ili na YouTube kanalu HRT. Re, Repriza je sutra ujutro u 9. Uh, za 7 dana nova epizoda petog dana. se srdačan pozdrav i doviđenja.